Čovjek bi rekao da je najteže moliti kada pritisne križ ili nas slomi grijeh. A Pavao podsjeća da dar molitve u nama uvijek ima svoje uporište, jer nije to sposobnost koju smo sami u sebi razvili, stekli, nego je dar Božji, dar Duha Svetoga koji nam je dan. Doista ne znamo što da molimo, kako valja, ali se sam Duh za nas zauzima na izrecivim uzdasima, veli Pavao. I u najcrnjim scenarijima čovjek posjeduje sposobnost zavapiti Gospodinu. I doista, ako slušamo svjedočanstva ljudi koji su u svojim životima dotaknuli dno zbog grijeha ili bolesti, nerijetko nas iznenade činjenicom da im je Gospodin dao snagu i svjetlost upravo tamo na dnu, gdje im se svaka nada činila uzaludnom. Sam nas Isus uči da je molitva ustrajno kucanje dok se vrata ne otvore. U tome kucanju, tako jednostavnoj gesti, nisu važne riječi, kojih u kucanju zapravo i nema. Važan je stav srca, važna je čovjekova ustrajnost, poniznost i vjera da su vrata baš zato vrata kako bi se prije ili kasnije otvorila. Kucajte i otvorit će vam se. Vrhunac molitvenog života za vjernika je tada kada otkuca i srca postanu neprestana, tiha, ustrajna i bezinteresovna molitva. Iskrena želja da budemo i ostanemo s Bogom u jedinstvu koliko god je to moguće dok smo na ovom svijetu. Ali do toga iskustva treba ustrajno kucati na vrata milosrđa, a osobito onda kad nam se zbog grijeha najmanje moli i najmanje mili sklopiti ruke i moliti. Cilj je grijehu upravo taj da nas odvrati od molitve, od odnosa s Bogom. A iskrena, pokajnička molitva nakon pada najsnažniji je udarac zlomu, jer mu jasno dajemo do znanja da ne vlada nad nama. Grijeh može biti velik, ali nikad veći od Božjeg milosrđa.